Još jednom lijepi pozdrav iz našeg studija, poštovani gledatelji, ništa drugo napraviti na početku nego jednim pljeskom reći bravo Hrvatska, bravo Hrvatska, bravo naši, ovo je senzacionalno izgledalo u Nižni Novgorodu, glas malo je popustio, ja mislim svima, nećete nam zamjeriti, jedna zbilja fantastična nogometna večer. Idemo se odmah na početku još jednom podsjetiti ova tri prekrasna pogotka s kojima je Hrvatska, ne volimo to pretjerano govoriti u sportu, ali stvarno razbila ovu Argentinu. 53. minuta, velika pogreška Kabaljera i onda Ante Rebić koji se već tu borio sa onom ozljedom ovog lijevog njegovog gležnja, međutim desnica radi perfektno, jedan savršeni volej za prednost Hrvatske. Nakon toga, evo nam Luke Modrića, evo nam još jednog nevjerojatnog pogotka. Prekrasan, prekrasan udarac Luke Modrića, ni Otamendi, nikad ništa ne mogu napraviti, ovo je jednostavno neobranjivo. I onda na samom kraju, već u sudačkoj nadoknadi vremena, još jedna akcija Hrvatske, nesebični Kovačić, miran, siguran, Ivan Rakitić i to je tih Hrvatska 3, Argentina 0. Hrvatska riješila pitanje plasmana u drugi krug. Hrvatska ima prvo mjesto u skupini. Argentina nakon dva nastupa ima samo jedan bod i neke svoje borbe, neke svoje probleme. Idemo redom. Prvi na redu, Robert Prosinečki. Bez pitanja. Moramo biti presretni. Očekivali smo jer smo mi to cijelo vrijeme pričali da možemo pobijediti Argentinu, da budemo prvi u grupi, da nam bude lakši put za dalje. Nemam šta reći, trčali fenomenalno, igrali svi jedan za drugog, borili se, a onda poslije toga i taj kvalitet koji je došao do izražaja, pogotovo u drugo poluvrijeme i ta tri gola. Mislim da moramo biti presretni i sad nas očekuje ona treća utakmica bez euforije, kao što je i Dalić i sam rekao, prevelike euforije, super, fenomenalno, drugom smo krugu, ali čeka nas puno. Ako želimo daleko do gurata, svi mi ovdje mislimo, ja mislim cijela Hrvatska, onda bit će još tu puno, puno utakmica. Joško, rekli smo na početku, nemoguće iskontrolirati cijelu utakmicu protiv momčadi koja ne igra dobro, ali je super kvalitetna, ali ovdje se nikakve zamjerke gotovo da ne može pronaći. Ono što je jasno svakome, dakle, mi smo napokon postali momčad. To je uživanje, dakle, natjecateljska momčad, kako smo stabilni u fazi obrane, kontroliramo posjed koliko možemo, dakle, pod izgubljenoj lopti drugo poluvrijeme. Normalno da je nakon toga, nakon takve stabilnosti, dolazili smo, koristili sve ono što nam je Argentina ponudila u svom čudesnom sustavu 3-2-5, San Paolija, morat ću postati trener usput, dakle, svi igrači su bili ko jedno nije tijelo. Nije lako to, samo da znam. Da. Samo lako ovdje pričati. Bumo vidjeli. Bumo vidjeli. Samo se tetoviran idem i izgodniji sam od njega. Od San Paolija. Ima okruglu majicu, svidio nos. Bolje sa koje sigurno. Ima ljepši sako garant. Ali u svakom slučaju, svaka čast našim dečkima, svaka vandala, Daliću, ti si čudo. Dakle, sve što si radio, kako si pripremio, kako si mijenjao, kako si zapravo dobio svoju momčad. Šapo. Samo nastaviti. Ovo je bilo briljantno. I ne, to nije sve. Ne, ne, moguće. Ne, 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 jer moram to dodati. Samo vi slobodni, slobodni. Jer moram dodati samo... Nigdje nam se sad ne žuri, sad smo moram dodati, moram dodati samo još nešto što je meni vrlo bitno. Prekrasan uvod u emisiju. Prekrasan. Prekrasna tri pogotka. I to vrlo simbolična. Vrlo simbolična. Fenomenalan volej Rebića koji je otvorio put prema pobjedi. Nevjerojatan pogodak našeg kapetana kojeg često kudimo zbog toga što neće sa 20 metara okušati svoj udarac. I na kraju najsimboličniji trenutak, poniženje. Pogodak, treći pogodak, pogodak poniženja. Potpune nemoći Argentine. Ko na malom nogometu, ja tebi, ti meni i 3-0. Moramo vojska negdje mali nogomet provući. Mateju ćemo, moramo i Mateju dati. Jer vidio on svakakvih utakmica doživio sa Hrvatskom i radosti, ali i tuga i razočaranja. Ovo je večeras za lijepo pamćenje, Mateju. Marko, moram početi tako. Znači, vrlo teška utakmica. Jako puno gaženja igrača. Fair play pao pod svakakim nivou, pogotovo u 76. minuti kod Perišića, kod ovoga Rakitića i 84. minuti kad je napucavanje igrača. Ponašanje San Paolija, četvrti sudac iz Japana, on izgleda nema pojma o pravilima,
i stegovne mjere katastrofalno, usprkos 7 žutih kartona. I onda ćemo ići dalje. A čestitati? A čestitati. Igračima, pusti suca. Igračima, da. I sa, ali sad, sad ćemo spamti suca po dobro, jel? Zato što smo pobjedili. Hoće, a viš, u mene obratno razmišljanje. On je onu utakmicu vrlo dobro sudio. A ovo? A ovo je za mene sudio jako loše. A smo mi pobjedili. E, ali smo mi pobjedili. Pa ćemo sve, pa ćemo sve lakše. Idemo na, na trenutak van iz našeg studija, da mi jesmo sretni, presretni i preveseli. Jedva čekamo da nam se javi neko tamo iz Nižnje Novgoroda, jer oni su ipak najvažniji. Ali idemo malo otići do Trga Bana Jelačića, da i mi pokušamo na neki način upiti dio atmosfere, jer je sigurno ludnica vani. Ja se nadam da je kolega Andrej Rašanin negdje na svojoj poziciji, da me može čuti u nekakvoj tamo silnoj buci. Andrej, daj nam malo dočaraj kako to izgleda vani i kako je bilo tijekom utakmice. Ma ovdje, da se tako izrazim, apsolutna ludnica. Nakon Nigerije je bila fantastična atmosfera, ali čini mi se da ovdje sada mnogo više ljudi, mnogo bučnije slave ovu pobjedu. Rekao sam i prije utakmice u razgovoru s navijačima, bilo je jasno da svi očekuju pobjedu. Ali da će ona doći na ovako fantastičan način, to ni oni najoptimističniji, barem u svojim izjavama, nisu govorili. Jednostavno, hrvatske zvijezde su danas jače sjajile nego argentinske i rezultat toga je ovo što možete, vjerujem, dobro vidjeti iza mene, a to je apsolutno oduševljenje. Ponavljam, treba imati na umu da je sutra neradni dan i da bi ova fešta ovdje u centru Zagreba mogla dugo trajati. Očekivanja navijača prije početka prvenstva bila su već onako visoka. Nakon prve pobjede nad Nigerijom, ona su se povećala, a sada teško da vam mogu prepričati riječi kojima navijači opisuju što očekuju od ove reprezentacije. Čak i oni koji se odlično sjećaju 98. Što se tiče navijača, naravno, kažu da ih po nekim segmentima ova generacija podsjeća na tu. Naravno, još je puno posla pred reprezentativcima, ali ne sumnjamo kada gledamo i slušamo ove scene da će skroz do kraja, koliko god taj put bude trajao, imati vrlo glasnu podršku i sa zagrebačkih i sa svih hrvatskih ulica. Hvala ti, Andrej, ova javljanja nikad nisu lagana za niti jednog reportera, ali ovakve neke smiješne situacije nećemo sada zamjeriti, god je ovako dobro raspoloženje, ali kaže Anton, ovo koda ih je legendarni knjaz naručio, otprilike tako nekako je izgledao. Samo neke dobro raspoloženje, nek vlada dobra atmosfera, a idemo sada natrag u Nižnji Novgorod. Jedva čekamo čuti prve reakcije, prve izjave i prve dojmove naših najvažnijih tamo sa dvoboja protiv Argentine. Evo nas, cijeljeni gledatelji, još jedan put u Nižnji Novgorodu. Evo nas u društvu našeg izbornika Zlatka Dalića i Stipe Pletikose. Izborniče, čestitke. Briljantna predstava. Pa čestitke igračima. Zaista, odigrali su fantastičnu utakmicu. Kompaktno, zajedno, blok, odgovornost, disciplina u igri i sjajna utakmica. I mislim da na kraju moramo biti presretni. Ostvarili smo puno ciljeva. Nakon dvije utakmice, dva kola smo prošli ono što smo htjeli u osminu finala. Dobili smo velikog protivnika i odigrali sjajnu utakmicu. Tako da sve stvari se poklopile. Jeste li u nekim svojim najljepšim snovima možda mogli zamišljati ovakav scenarij? Pa od kad sam došao na klupu Hrvatske, ja sam optimista i stalno sam pozitivan i stalno sam optimista. Ljudi ne vjeruju, ali ja vjerujem. Treba vjerovati uvijek i to tražiti i onda će doći. Neće doći samo od sebe. Ono što je važno da su dečki to prihvatili, da oni vjeruju i da znaju da mogu. Stipe, bilo je teško na početku gledati to, ali kad se otvorilo, onda je to bila jedna Hrvatska kakvu želimo zapravo jako dugo vidjeti. Pa prije svega, ja mislim da te zaslužuje izbornik velike iskrene čestitke od srca. Isto tako cijela ekipa, cijela momčad, mislim da su dali sve od sebe. Sa stručne strane, stvarno izbornika nema šta pitati, jer je zbilja utakmica bila po meni savršeno organizirana od samog otvaranja igre do samog visokog presinga na njihova tri igrača, gdje smo zapravo odsjekli dotok lopte prema Mesiju. I zbilja još jedan put iskrene čestite i svaka vam čast, zaslužili ste zbilja sve pohvale. Ajmo ipak nekoliko detalja ipak izvaditi iz te utakmice. Za mnoge iznenađenje, za mene osobno nije naravno, da ste Brozovića stavili umjesto Badelja, jer su svi nekako očekivali Milana kao povratnika u sastav. Pa ja sam jučer razgovarao sa njima, sa trojicom, objasnio šta ja hoću od toga igrača na toj poziciji
i rekao sam ko ima mane, ko ima prednosti da će odlučiti tijekom dana. I ja se odlučio za Brozovića sa mojim stožerom, naravno sa Dražnom, sa Olom, sa Jerkanom, sa Vukojevićem, sa Mrmićem. Smo razgovarali puno i odlučio za Brozovića zato što on brz od svih njih je najbrži, najagresivniji, ima mirnoću i to je bila ta njegova prevaga da on počne utakmicu i odigrao je sjajno. I na kraju krajeva igrao u Interu zadnja dva mjeseca tu poziciju, bio je sjajan i onda je on i danas to odigrao jako dobro. Imali smo još jednog sjajnog, ali malo nervoznog u prvom poluvremenu. Šta ste mu rekli u slačionici? Mislim na Antu Rebića. Pa dobro, Ante je bio malo nervozan i onda preagresivan je bio, što je dobro da povuče ostali dio ekipe, ali mora paziti zbog kartona i ja sam rekao slučajnici da ćemo ga brzo mijenjati jer imao je karton, pa je strah da ne dobije drugi karton, ali on odradio svoj maksimum dio posla i taj naš visoki pressing je urodio plodom, mi smo zabili taj gol iz tog našeg visokog pressinga, on je odradio svoj zadatak i mogu ići vani. Stipe, Hrvatska iz prvog dijela i Hrvatska iz drugog dijela. Dvije slike, ali zapravo potvrda da momčad može, ako treba igrati ovaj borbeni nogomet, pa makar ne bilo golova, ali kad se malo otvori protivnik, kad vam ponudi šansu, onda su nemilosrdni. Pa ja mislim da smo mi jako pametno prvo otvorili utakmicu. Nismo iz početka jurili na visoki pressing prvi 20 minuta i onda poslije kad smo ih osjetili te njihove slabosti, zbilja smo fantastično iskoristili sve te naše mogućnosti taktički izvanredno. Prostor u prvi 20 minuta, kažem, smo jako dobro koristili iza leđa Akunje i Pereza je veliki upitnici, naravno ostaju u igri Argentine, ali ne bi sad o njima. Mislim da opet kažem, svaka čast još jedan po izborniku i ono što me zanima stvarno dokle može ova Hrvatska, šta može napraviti Zbunić? Pa ne može ništa ako nas prebaci. Ako ne ostanemo mirni, ponizni, dostojanstveni i ako ne budemo disciplinani, odgovorni, kompaktni, ne možemo ništa. Ali ako budemo ovakvi, ako su bili danas, dakle vjerujemo u sebe, mirni, staloženi i da naš 22. igrač bude kao prvi igrač, da živimo svi za ekipu, za momčad, onda možemo puno. Samo daj Bog da nas ne prebaci. A onaj 12. igrač s tribina, šta ćemo s njim kad njega prebaci? Pa neka ih prebaci što više puta. Znam da je sad u Hrvatskoj velika fešta i ljudi su to zavrijedili. I ovi naši, koliko ih je bilo puno, puno manje nego Argentinaca, su nadjačali na kraju i na kraju su pjevali jače od Argentinaca. Hvala im svima, hvala svima. Ja sam stalno ponavljam, mi igramo, dajemo svoj maksimum koliko god možemo. Možemo puno, ali ću ponoviti, moramo biti mirni, ići korak po korak. Ova ekipa vrijedi, oni se to kroz ove naše pripreme uvjerili da vrijede. Dobili su još jedan taj zamašnjak danas i mislim da treba se biti samo čustveno na zemlji. Čekat ćemo naravno rezultat sutrašnje utakmice, ali dolazi nam Island. Već sada možete na neki način uvjetno rečeno kalkulirati. Pa ne znam, mislim da nisam baš siguran, ali mislim da smo mi sad prvi svakako u grupi u svakom pogledu. Mislim, u tom pogledu da možete birati praktički protivnika, hoćete li biti prvi ili drugi? Ma nećemo mi ništa birati, mi ćemo biti prvi, jer sad smo to uzeli to prvo mjesto. Vidjet ćemo kako je situacija u roku i dan, dva, ali mislim da ćemo protiv Islanda dati šansu i drugim igračima, da igraju i da se mi spremimo za osminu finala. Vidjet ću, ne mogu sad to reći točno, ali neka moja prva ideja da napravimo zamjene igrača. Ali vidjet ćemo što će biti, razgovarati s dečkima pa ćemo donijeti zajedničku odluku. Hvala vam još jedanput, čestitke i sretan povratak u bazu. Da. Hvala lijepo. Dođite dečki slobodno. Eto, čuli smo Zlatka Dalića, bit će očito još nekih reakcija, malo smo to i otkrili na neki način. Na kraju, Joško, Dalić nastavlja po svom, ali nema ni razloga ništa mijenjati. Dalje miran i dalje siguran ono što radi, odnosno što je radio, samouvjeren, koncentriran. Sve je posloženo na pravi način. Od početka on je s tim dečkima, dakle, dobio je ono što sam rekao, homogenu grupu, momčad. I onda kad si momčad, na sve to, te tvoje individualne kvalitete isplivaju. Danas, dakle, njegova postavka igre, ti igrači koji su ušli, Brozović, nije više hrvatski Lampard, nego Lampard sad govori da je on hrvatski, engleski Brozović, jel? S druge strane, Mandžo kakvu utakmicu odigrao? Svi mi koji smo uvijek imali nekakve dileme u smislu što može, šta ne može. Dakle, on se toliko potrošio, tako faza obrane, on nije zabio, međutim, on je napravio toliko za moć. Raketa, kakvu je utakmicu? Znaš kako ovo Vinjanima Donjim komentiraju? No, Tnedljeh šta ga je sastavio. E, tako je to svaka ti čast. Robi, ovo je zbilja, mislim, u redu, prethodila je pogreška Kabaljera, ali to je onaj pritisak koji smo govorili da Hrvatska može i mora napraviti, a ovako stisnuti ovaj volej, to je majstorski. Majstorski, prvo zato što ja,
kad ovako to gledam, ja bi to primio, pa opet ideš sam, on to je... Pa neki važnjak možda prodati. Pa možda, nemam pojma, ali ovo je fenomenalan gost. Svaka čast, malo me stvarno ovaj, ovakav vole. Evo, pogledaj ponovo. Strava. Plod našeg pritiska, okej, pogrešio je. Golman i to dobro je pogrešio, ali to je sve plod našeg pritiska, naše dobre igre. Pogotovo to drugo poluvrijeme koje sad naglašavam. Nismo mi loši igrali prvo, ali drugo poluvrijeme baš smo odigrali kako treba. I ovo je, Antone, sjajno čuti Dalića koji... Nećem, pustimo kombinacije, idemo mi po prvom mjestu. Pa. Pa ne, a zašto? Šest bodova, dvije pobjede, 5-0 gol razlika. Jedina kombinacija je ona koju smo već počeli spominjati na pobjedi protiv Nigerije. Tako smo rekli, otvara se fantastičan put, ovo je velika pobjeda, otvara se fantastičan put do fantastične pozicije za nastavak natjecanja. I tu nema uopće nikakve dileme. Treba ići Dalićevim putom, uzeti to prvo mjesto i ići fino dalje. I ono još što... Logično je samim time što su tamo Francuzi i Danci. Pa znači da je lakše, kako god mi sad smo u formu, možemo i Francuze pobijediti, ali nam je lakše igrati sa Dancima najverovatnije nego sa Francuzima. Apsolutno, ali šta je stvar? Znači, govorili smo o važnosti prvih utakmica, o težini, teškoći prvih utakmica, govorili smo i ne samo u slučaju naše reprezentacije, nego drugih, da nam treba malo veći uzorak. Sad imamo veći uzorak. E sad već možemo govoriti o ozbiljnom dojmu. Tako je. Prvo, ono što se upada u oči. Mi smo u dvije utakmice praktički dozvolili jednu gol šansu. Meza je imao ovu na povratnu loptu i Guajna. Dakle, sve drugo je bio plod eventualno naše greške. Pogreške. Tako je ovo šta Perez u prvom poluvremenu. Međutim, pokazali smo, možemo igrati reaktivni nogomet, možemo igrati kroz prosjed. Dakle, imamo takvu širinu i taktičku i kadrovsku. Prema tome, podigli smo se na ovome valu. Jako je važno kad uđeš da si ovako natjecateljski. Dakle, mi igramo jedan natjecateljski nogomet koji je apsolutno najvažniji u smislu ovakvih velikih natjecanja. Jučer je Robi spomenuo koji mu je bio najdraži trener u povijesti, u njegovoj karijeri. Ne? Pa je spomenuo ime Johana Cruyffa. Je vjerojatno najvećeg od najvećih. Bio briljantan nogometaš i briljantan trener. Trener koji je stvarno otkrivao potpuno nove stvari u nogometu. Trener koji je sa vodeći Barcelonu prisilio Španjolsku da promijeni način igre, da počnemo igrati kao Barcelona. I Dalić je danas spomenuo kako ima fantastičnu grupu od 22 igrača. To je vrijednost neviđena. A taj Johan Cruyff je kazao sljedeće. Nije najbolja momčad u kojoj igraju 11 najboljih igrača, nego je najbolja ona momčad u kojoj 11 igrača igraju kao jedan. Dalić je upravo to uspio učiniti. Ja gledam danas našu momčad i ja se naježim. Zato jer ja vidim od prve minute do zadnje minute 11 igrača koji imaju pred očima jasan cilj i koji igraju kao jedan. Apsolutno. Idemo sada natrag u Nižni Novgorod čuti neke od tih naših sjajnih igrača i junaka ove večerašnje pobjede. Gospode, tako vas je lijepo vidjeti, nasmijana, vesela lica, dobiti Argentinu, pa je dobiti 3-0 na svjetskom prvenstvu, Dejane, to je san snova. Pa ne, mislim da svi su oduševljeni, nismo očekivali ovakav rezultat, ali iskreno mi vjerujemo od početka od ovog turnira da možemo daleko proći, jer smo prava ekipa, to pokazujemo izvan terena, pogotovo danas na terenu. Fantastično smo odradili posao od početka do kraja, svi stali u taj blok, nismo im dali uopće mjesta nekog previše i iskoristili smo ove naše šanse i zaslužena pobjeda. Mislim da je u Hrvatskoj da gori i baš mi je drago. Daniele, 45 minuta Argentina nije uputila udarac, najbolji igrač na svijetu za mnoge nije uspio stvoriti ni jednu mogućnost toj nevjerojatnoj reprezentaciji, dakle morate biti ponosni, apsolutno. Pa naravno smo ponosni na njih jer stoje dobro u bloku, kompaktno i onda naravno kad je tako da je teško i jednom Mesiju da probije taj blok. Stvarno smo odigrali vrhunski i imali smo super ti izlazaka i u prvom poluvremenu, šteta što nismo zabili odmah u prvom poluvremenu, ali na kraju rezultat vrhunski, baš ta, možda je ova ta neka injekcija još samopouzdanja više za ove utakmice što slijede.
Sipe, toliko nestrpljivo, želi vam čestitati prije svega, onda reći kako je vidio vašu igru. Pa, ja mislim, presretan sam ja, mislim kao i oni svi, i stvarno mi je drago zbog njih, što su pokazali stvarno da su ona generacija koju stalno očekujemo svih ovih godina da mogu napraviti nešto više od svih onih prethodnih godina, i zbilja i svaka čast, pogotovo Dejan na onome bloku 13. minutu Subin, na onoj obrani Mesiju sa 5 metara, zbilja bila, ja znam koliko je to teška bila lopta za uhvatiti, i na kraju vidi, jeli, na onoj zbilja uklizavanju u posljednjim minutama, bila su bili fantastični, po te tri intervencije zbilja se vidi karakter ove momčadi i njihova odlučnost da stvarno nešto na ovom natjecanju naprave veliko. Dejane, izgledate savršeno na terenu, to je čudo jedno, od samopouzdanja, kao da pucate, jednostavno kao da dižete cijelu momčad sa tom svojom energijom, to je sjajno vidjeti. Cijela ekipa, mislim, je li tako? Da, ali i vi prije svega u ovom obrambenom dijelu, on je skroman, pa ne želi reći. Ne, pa kažem, ja sam uvijek taj čovjek koji će uvijek dati sve od sebe na terenu i za Hrvatsku i za klub. Kažem, mislim da je došlo vrijeme da pokažemo više to na terenu, da to možemo i odraditi, a ne samo kroz priču. Kažem, osjeti se to samopouzdanje, kao što rekao Suba, ali moramo opet sad smiriti strasti, raditi i idemo korak po korak, jer ja kažem, ja vjerujem u ovu ekipu, momci su svi na pravom mjestu i to sam i govorio za svoju ekipu kad smo igrali u finalu Lige prvaka, da ćemo daleko dogurati, tako da imam isto dobar osjećaj za ovu ekipu. Danilo, se slavi u slučajnici ili onako tiha misa? Ma, slavi se, normalno se slavi, ali opet znamo da imamo utakmicu, tu zadnju skupinu, i nju isto želimo pobijediti. Ali glavni cilj je da prođemo grupu, prošli smo je, jeli? I to je to, malo po malo treba sad smiri strasti, što je rekao Dejan, i lagano, lagano, laganim koracima prema naprijed. Ako smo prvi, vraćamo se opet u Nižni, ne bi bilo loše? Pa ne bi bilo loše, naravno, ali kažem, sad idemo to odraditi ovo protiv Islanda, imamo nekih nečistih računa protiv njih, sjećamo se kad smo igrali tamo, u zadnjoj minuti smo izgubili, tako da imamo sigurno razloga i želimo naravno uzeti ta tri boda. I polako onda vidjet ćemo na koga ćemo naletiti. Stipe, za kraj, hoćemo li ići prema tome da biramo protivnika, ili mislite da će dečki ići da to dobiju do kraja, pa nek svi oni drugi misle svi dalje? Trebamo prvo sačekati sutrašnji ishod, naravno, utakmice između Nigerije i Islanda, jeli, i onda dalje možemo planirati. Ono što je jako bitno, da se nalazimo u jednoj ovako komfortnoj situaciji, kao ste sami rekli, da možemo birati da ćemo li biti prvi ili drugi. Naravno, uvijek je bolje biti prvi, ovisno o onoj drugoj grupi, koja, ja mislim da će Danska ipak završiti na drugom mjestu, tako da imamo jedan dobar put prema četvrtfinalu. Ja vjerujem da zbilja ovi momci su kadra to učiniti, jer ovako ako budu pokazivali ovaj momčarski timski duh, pogotovo bi pohvalio opet Dejana, što sam rekao prije neku večer u emisiji, pojavio se kod njega odlične liderske sposobnosti uz ovu njegovu kvalitetnu igru, i vidi se taj njegov govor tijela, da tjera momčad, da razgovara s njima, da komunicira, da se uvijek prvi nudi Subi kad ima loptu na 5 metara, izbilja svaka im čast svima, i samo neka ovako nastane. Znam da vas čekaju dečki u slačionici, hvala još jedan put, čestitke, prenesite im naše dobre želje, hvala. Vidimo se ovih dana, da pače još. Evo. Toliko cijenim gledatelji za sada iz Žnjina i Novgorada. Super, sjajno je zaista vidjeti ova sretna, nasmijana lica. Čekao sam Dejana Lovrena, ali kao što rekao kolega Ćosić, vrlo skroman samozatajan, pa ćemo mi, s obzirom imamo jednu dojavu, čestitati rođendan malom Josipu, njegovom junioru, treći rođendan danas, ako se ne varam. Tata je to stvarno odradio za poklon danas na čelu, na neki način, hrvatske obrane. Ajmo se, ja ne mogu prestati uživati u onima. Onaj treći pogodak Grgić Anton je nekako završno poniženje bilo Argentine, ali ona dva pogotka su toliko fantastična da smo ih morali malo provući kroz naš libero, da još malo dočaramo svu njihovu ljepotu i svu njihovu vrijednost. Evo još jednog tog sjajnog udarca Ante Rebića, 89 km na sat je na kraju jurnula ta lopta prema argentinskoj mreži nakon što je Ante raspalio, a idemo sada sa Modrićem. Točna udaljenost do gola. I sjajna brzina. Izuzetno silovito. Joško je odmah rekao, to je onaj United. Tako, vrlo slično onom pogotku koji je zabio Ligi prvaka. Onaj gol koji je bio prekretnica u smislu njegove pozicije u Realu iz Madrida, kad je došao i kad se mučio sa stabilnošću, standardnošću, kad je zabio ovakav gol na Old Trafford. Robi, karijere. Da. Ljubitelj Obrovački, unutarnji. Svašta smo mi tu pričali zadnjih dana, iznosili, crtali, pokazivali, ali sve ostaje na kraju na igračima na terenu. Međutim, sada kad vidimo neke brojke, kad nam naš vrijedni Josip to javi, pa vidimo da je Messi
loptu dirnuo ispod 50 puta, da imao jedan šut prema golu i taj je bio blokiran, a pričali smo protiv Islanda, skoro 120 dodira s loptom, 11 udaraca prema golu, možda zvuči ružno i nije fair od mene, ali dođe čovjek da se zapita je li Messi igrao večeras. Ali to je apsolutna pohvala našoj momčadi. Ma samo ćemo hvaliti naš. Nećemo pričati o Messiju, jer Messi je daleko najbolji igrač na svijetu. Apsolutno. I koliko god mi to danas nije pokazalo, on je najbolji. Nije bio danas pravi, nismo mu dozvolili, nijednom trenutku nije bio slobodan, stalno smo ga blokirali i tako da on nije danas apsolutno ništa napravio. Ali opet je Messi, Messi, nećemo o njemu pričati, nego hvaliti naše. Znači i od Broza, Rakete i od Luke koji su igrali fenomenalno u tom veznom redu. Svi smo bili u bloku, svi smo trčali, svi smo htjeli loptu na kraju krajeva, što nam je vrlo bitno bilo za to drugo poluvrijeme. Tako da nemamo šta reći. Ja mislim da ih samo trebamo pohvaliti. Ušao i Kova na kraju, drago nam je zbog toga, jel, da je taj zadnji pas napravio, kao što je rekao u malom nogom, da Reketa da go, da i on dobije samopouzdanje što i njemu treba, jer imaš dosta utakmica. Ja, mi vjerujemo svi ovdje koji jesmo da možemo jako daleko. Onda nam trebaju svi, jer to je samo tek jedan početak, jer ima još jednu utakmicu. E, onda ide nokaut sistem, što jedva čekamo i to, jer smo tu. Da, to je zapravo najvažniji večeras. Pobjeda veličanstvena sve, ali mi smo, ljudi, mi smo mirni. Tako je. Mi sad čekamo tu osminu finala sa jednim finim lijepim gardom. Ali opet gardom. Se ne slažem da trebamo mi birati. Mi smo već izabrali. A tako je. Ma mi moramo biti prvi. Već kad smo uzeli tu jedinicu prvo kolo. Ma nećemo valjda igrati s Francuzima. Mi stalno mi ćemo birati. Ma nemoj birati. Sad nek pobježu, pa će sami doći. Samo igram. Zakavčio bi se Joško na jednog igrača i Robi ovdje napomenuo, a njegov treći pogodak, Ivan Rakitić. Dosta često, neću reći sporan, ali neka pitanja, pa čak i kako on u Barceloni. Znaš, ovo večeras, ovo je možda najbolji Rakitić u svojoj sada već dugogodišnjoj karijeri u hrvatskoj reprezentaciji. Ja bih se vratio na, dakle, dolazak Zlatka Dalića i prvu utakmicu u Ukrajini. Ukrajina, tako. Dakle, on je, ja to dobro znam, on je rekao da radije neće igrat na onoj poziciji koju igra polu špice, okrenut leđima, gdje on ne može egzistirati. Da će radije sjediti na klupi nego igrati tu poziciju. I u razgovoru sa Zlatkom on ga je uvjerio i tada je počeo igrati ono gdje je on najbolji, gdje mu otvoriš prostor. Igrač koji ima situacijsku inteligenciju, koji nevjerojatno puno trči, koji osjeća vrijeme i prostor, koji ima sjajan šut u konačnici. Dakle, ovo je samo vrhunac toga da ga dovedeš ne samo njega, ne sve naše igrače u njihove komforne pozicije gdje se oni najbolje osjećaju. Tu nema previše filozofije i da ih spojiš u jednu momčad, to je puno teži posao, to je, trebaš socijalnu inteligenciju, psihologiju, vođenja grupe i hvala Bogu da smo to dobili. Antone, sad isto tako možemo reći ono što smo se nadali, nismo mogli znati sa sigurnošću, da ta neugodna situacija koja se dogodila između ove dvije utakmice je definitivno okrenuta u pozitivnu stranu, u pozitivnom smjeru. A ta situacija je bila okrenuta u pozitivnom smjeru već onoga časa kad se ona dogodila, jer je razriješena na najbolji mogući način. Razriješeno je tako da nije bilo nikakvog mogućeg incidenta, ni naznak incidenta, nego riješeno fino, lijepo, gospodski. Jedina je nezgoda u tome što nemamo toga 23. igrača, jel? Koji bi nam možda i koristio u nekom času, kakva je situacija. Bi se vratili na ovu našu večerašnju utakmicu. Ne? To sad sve izgleda predivno, ne? A to je bilo užasno teška utakmica. To je bila stravično teška utakmica. To će se najbolje vidjeti kad će to početi Mateo malo kasnije analizirat i provući kroz tu. A i vjerojatno kad se neki ujutro probude i kad osjete sva bolna mjesta. To je utakmicu, dragi naš prijatelj Josip nam je izvadio tu statistiku, to je bilo 120 duela je bilo u toj utakmici. Pa izići iz duela, pa to je toliko iscrpi iz igrača snage. To je toliko energije, bez energije ostane. To je nevjerovatno koliko nakon takvog kreševa, nakon takvih udaraca, izlaza iz tih duela, načiniti tu kvalitetu više. Što to govori? Odigrati. Što to govori? To govori. Mi smo muškarčine, mi smo momčani. To je poanta. To je poanta priča. Pa kad je frka ona bila, kad je Manđo na tečnom hrvatskom ovo rekao fuck you, unio se u lice, ja sam guštao, dakle, naši 7 igrača kad je krenula, kad nisu htjeli izbaciti loptu, kad je Rakitić ležao, dakle, to je pokazatelj da smo mi jedno tijelo i zato večeras guštamo i guštat ćemo. Da, apsolutno sve komponente
posložene, svi cilindri rade punom brzinom i onda uz taj talenat i kvalitetu koju smo spominjali, to jednostavno robi, to je to. Pa mi cijelo vrijeme, već godinama pričamo o ovoj generaciji da imamo nešto veliko. Znači, trebalo nam je ovo, možda sve ovo što se dešava, da postanemo, kao što Joško cijelo vrijeme priča, ekipa. Znači, kad se tuče, onda se tuče, kad trčimo, onda trčimo svi, kad igramo, onda igramo svi. I tako da smo tu dobili sigurno jako puno. Dobili smo možda čak i što je Kale otišao. Pa možda sve to ima nekad nešto, manje zašto? Više, pa zašto? Možda je Manđa sada puno lakše mu igrati. Ma mislim, to sve, nikad ne znaš šta se može dešati. Ali uglavnom, oni su prava ekipa i trebaju samo nastaviti. Znači, moramo im ponovo čestitati na današnjoj utakmici, Argentinu pobijediti. Samo ne zajedno u Lakiš da idu. To... Pobijediti Argentinu, to je fenomenalno. 0-3 ili 3-0, to je čudo. Pa bila je katastrofa u Argentini kad ih je Brazil pobijedio 3-0. Oni su sad u stvarno teškoj situaciji. To smijem se zbog Lakića, jer s obzirom na sve udaljenosti u Rusiji, najveći dio naše ekipe se vraća noćnim vlakom prema Sankt Peterburgu. To će isto biti jedna posebna avantura, ali vjerujem da će mi njima sad biti malo lakše nakon svega ovoga. Malo predahnite, ali ako dođe inspiracija, slobodno nam se ubacite. Moram jednog pacijenta sa lijeve strane primiti ordinaciju. Doktor Beusan, izvolite. 6 situacija imamo, a mogli smo ih još toliko, ali nećemo ni pretjerivati. Međutim, stvarno, sadržajna je utakmica po svim poljima, sa svih aspekata, pa tako i s ovog sudačkog dijela. Jermatova smo već predstavili, možda nije briljirao, ali nije mu bila ni laka utakmica. Ja sam odmah u početku rekao, vrlo teška utakmica i nije njega FIFA bez veze. Mislim, sudac koji je 11 godina najbolji sudac u Aziji, ako je dva puta najbolji sudac svijeta, najveći broj utakmica ima, treće prvenstvo. Postavili su iskusnog sudca, ali mi smo odmah od 7. minute počeli pisati jer smo osjetili šta će se događati. Mislim da je on u svojoj glavi, uopće kad je počeo menadžirati utakmicu, htio reći, ja ću svojim iskustvom, svojim znanjem, svi znaju ko sam, uspjet ovo držati čak i bez kartona. Jer prvo poluvrijeme, jedan karton. A ovo drugo, on frustrirani igrač, naši boli, ovi znaju da mogu izaći s prvenstva. Svakakvih je stvari bilo. Prva situacija su zapravo dva starta tamo sa početka utakmice, ovo što je rekao Mateo, da smo počeli pisati već od 7. minute. Ovdje to je Mandžukić. A nakon njega će biti ovaj Teljafiko u vrlo sličnom... Potpuno ista situacija. I ajde, ajmo mi sad staviti ovdje, ali gaženja danas je bilo stravično. Ovo na dosadašnjim utakmicama nije bilo ovako. Vidjeli smo već Mandžukićevo, a ovo je sada, smo rekli, ovo mu je Jafiko. Ovo je revanš, samo ne od istog igrača. Potpuno isto. Vjerojatno da su tu već, Mateo, krenuli žuti kartoni. Moguće, bila nervozna utakmica, ali bilo bi manje ovih prljavih stvari. Čujte, na ovakvoj utakmici ipak sudac razmišlja da će on to pokušati učiniti. I ovamo mi reći da je prvo poluvrijeme prošlo samo sa jednim kartonom i to s Rebićem, koji je bio vrlo blizu drugog. Tako da za prvo poluvrijeme, ajmo ga preskočiti, idemo dalje na drugi detalj. Drugi detalj, 33. minuta, nešto što ostaje sporno i Mateo će reći da li pogreška ili ne, ali na kraju i nije ispalo ni presudno, ni važno. Ovo Mandžukić nije zabio, ali čini se da je svirano zaleđe. Iako to ne vidimo iz ovog kuta, ali ovdje vidimo da će i dalje ostati Sučeva zastavica dolje. Barem dok mi vidimo, ali smo imali informaciju sa stadiona da je podignuta zastavica. Zaleđa nema jer je igrač iz drugog plana. Jesi igrač prije njega, odnosno su igrač bio u zaleđu, ali nije bio ovaj igrač koji puca. To je Manča. Tako da je ovo pogreška drugog. I ovdje je odmah pitanje jednog našeg gledatelja, sad sam ime zaboravio, nek se niko ne naljuti, da je Mandžukić zabio. Dobro. Onda bi se aktivirao VAR i vrlo vjerojatno ovo pogreška. Jesu koliko sudac prije toga nije zaustavio igru. Znači, ako je prebačena lopta, Mandžo daje gol, ovaj diže zastavicu, VAR kaže da je gol, gol je. Dobro. Odnosno zgoditak. Dobro. Treća situacija je ono što je Mateo već spomenuo oko našeg Rebića. Još iz prvog poluvremena, onaj jedan njegov dosta žestok ulazak. Izravno. To mu je bio treći de facto start. I mislim, to je ispravna suca što se tiče kartona, ali ovo smo
Pogledajte vi ovo. Pa to je... Mančo protislan, da sam mu je bilo poviše. To poviše, više je bilo. Ovdje je još dodatno nezgodno, Mateo, pardon što prekidam. To je ispred argentinske klupe i onako su radili pritisak, ovdje je bilo totalno mudro. I onda on ide trčat prema sucu. Pa mislim, vjerovatno gledaju i oni tamo u ovo što mi pričamo. Pa ja razumijem da on ima toliko snage, da u stvari on i ne zna koliko ima snage. Možda je ovo za njega nešto najnormalnije. Ali tri ovakva prekršaja učiniš. Pa da mu da crveni karton, šta mi možemo reći? Ništa. A zna da mu je na prošlom prvenstvu dao. I sad on ide trčat prema njemu i prigovara. Dakle, to smo pričali na prvom, to je bilo još ono razdoblje utakmice kad su zapravo Argentinci naše uveli u nervozu, koja je za naše bila nepotrebna. Četvrta situacija će isto tako biti jedno iskazivanje te argentinske nervoze i ovdje samo sreća da nije bilo teže ozljede. Ali nema prekršaja, Marko. Prekršaja nema. Gledajte vi koji je to stav. A nije sudac da na 50 metara. Tu je blizu. A, gledaj ovo, vidi ovo. Mislim, može biti bez namjere. To je jedno. Ovo je morao biti prekršaj. Ali mora biti prekršaj, mora biti karton. Ovdje nema priče. Nema priče. Evo, gledaj ovo. Pa to dobro, jer on produžava putanju. Sadko ni sam ne vjeruje da ovdje ništa nije da ništa nije svirano. Ovo, švarno, ovo je, ovo sad kad čovjek pogleda ovako ponovljeno, ovo da se smrzneš. Idemo dalje, sad ćemo se prebaciti u drugo poluvrijeme, 76. minuta. Jedna od dvije gužve koje su nastale oko Ivana Rakitića, da se tako izrazim, iako on tu ništa nije kriv. Primio jedan udarac, nešto slično onome što je Mercado primio u jednom duelu protiv Mandžukića. Tada je igra bila zaustavljena, bio je sviran prekršaj. Ovdje nije zaustavljeno, Argentinci nisu htjeli loptu izbaciti van i onda se javlja sudac. Prvo pitanje, sudac to može napraviti? Tako je. Pa, uobičajeno je čak kad igrač padne u nesvijest ili ostane bez daha. Da, u većini slučajeva smo do sad vidjeli da je sudac odmah intervenirao i zvao ekipu. Pa ovdje je pao prvi put fair play. Ovdje se vidi koliko su Argentinci bili frustrirani. Da tri napada su bile kontranapad i niko neće da zaustavi igru. I tu je bila... ja mislim da je tu Dalić najviše učinio jer je putem četvrtog suca, mislim da je čak i ušao u teren. Nisam siguran jer se tu događalo. Talen je krenulo i onda je sudac zaustavio. Vjerojatno mu je četvrti nešto javio. Dobro, i tu smo već imali ranije vrlo agresivnu argentinsku klupu. San Paolija koji je hodao stalno gore dolje i van izlazio svog prostora. Čak u 2-3 minuta što smo mi vidjeli je prelazio na dio koji pripada realno hrvatskoj klupi. Što je zabranjeno? Došao je do klupe i uzima loptu. Pola metra od Dalića. Pa nema tu što. Jasno je da prvi put, pa drugi put, pa ajde treći put jer su oni frustrirani. Ali on je barem 7-8 puta napustio teren. Ne znam zašto ga nije odstranio. Ali što je najgore, četvrti sudac nije beknuo. Je li to strah? Šta li? Ja ne znam. Šta smo, rekli smo, moramo pitati, je li ima nekakav kodeks odjevanja izbornika? Pa nema kodeks. Nema. Ma nema. Sluša, pa bilo bi logično da ima odijelo ili da barem ima sportsku opremu. Ko? Ali rekao je još kod... Ko San Paoli? E. Šio dekoltea. Lako se sad nama smijati. Ali dobro, imamo još jednu situaciju za oko Sokolo da nastavimo u ovom dobrom raspoloženju. 85. minuta, ponovno nam je naš Rakitić tu nastradao, ali ovo je stvarno ružno za vidjet. Da ja sad nešto kažem ovdje. Ovdje umalo zbog kontrareakcije je naš jedan igrač, a najviše možda Lovren je mogao dovoljati. Gledajte vi ovo. Njemu je jasno da ga ide loptom pogoditi u glavu. Ne je ovo izravni crveni karton. Neka je reakcija, to je ono što pričamo. Dobro. Dakle, on mora ući u zaštitu svog igrača, naravno ne udarati. Jel? Ne govorim ja o tome, nego ja govorim što je loša reakcija suca i može izazvati kontrareakciju i onda naš igrač dobije karton. Dobije žuti, isto kao što je ovaj dobio žuti za ovo. Dobro, ovdje je crveni plan. Ma za mene, stvarno su bili prljavi. Na stranu dueli, pritisak. Messi je otišao u slačionicu, za mene najbolji igrač na svijetu svih vremena. On je otišao u slačionicu, nije nikome ni čestitao praktički. Dakle, to su neke stvari gdje moraš pokazati veličinu, bez obzira što si dobio tri komada. Ne da ih branim, ali pričali smo nešto o tome, taj nevjerojatan pritisak, to ludilo koje u sportskom smislu, posebno nogometno lovi Argentince. Ajde, da im pišemo neko opravdanje i neku ispričnicu. A nema tu olakšavajućih. No, Lores por mi Argentina. Nema.
Dobro. Idemo mi ponovno malo izaći van, idemo ponovno malo uživati, upijati ovu sjajnu atmosferu koju je ova veličanstvena pobjeda stvorila. Super pobjeda. Bravo, bravo, dječki. Bravo, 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 bravo. Svaka čast, najbolji smo. Stavljamo za prvaka. Prvi smo. Pa predobro. Ja sam, inače nisam neki fan, ali sam oduševljena i sad ću stalno gledati utakmice i na naše. Pa fantastična utakmica. Nešto, ma bili smo bolji cijelu utakmicu. Eto, Rebić, car, legenda. Messi se nije ni vidjelo. Ko je Messi? Pa ko je to? Pa Messi katastrofa. Vrhunski doživljaj, svi smo sretni, vrhunska utakmica, igrali smo izvanredno, ja odavno nisam vidio da nam reprezentacija ovako igra, sve čestitke! I ovo je nešto što nismo mogli ni u snu očekivati. Ponosni smo na naše igrače, naše izbornika, mi Hrvati u Švedskoj, više smo još, kako bi rekli, nabrijani na ovo. Došao sam ovdje samo zbog ovoga ambijenta. Prvi smo, jako dobra utakmica. Pa odlična utakmica, drago mi je izuzetno da smo pobijedili, pogotovo što su Argentinci toliko prljavo igrali. Tako da sam baš sretan za naše, nadam se da ćemo iduću tako dobro proći. Eto, veselje posuda, nešto što je najavio ili mu se nadao Robert Prosinečki, svjedok onih vremena iz 98. kad je bilo ovakvog veselja. To ste, Robi, kažem, tražili na neki način, tome se nadali, ovo stvarno lijepo sada izgleda. Jedno tako. Znači, i javnost, ljudi opet počnu vjerovati da ova generacija koja dolazi da može velike stvari. S tim su sad dobili samopouzdanje, oni su vidjeli da i svi ovdje u Hrvatskoj su iza njih, što je vrlo bitno. I samo napred, mi smo to imali 98. Ja se nadam da će to sad biti nakon 20 godina isto tako. Marko, to je nešto nevjerojatno. Mi uopće nismo svjesni, mnogi od nas zapravo nisu svjesni veličine jedne ovakve pobjede. Ja se dobro sjećam te 1998. godine. Bio sam tad urednik nogometne rubrike u Sportskim novostima. I na dan kad je Hrvatska pobjedila Njemačku 3-0. Sportske novosti su se tiskale u 100.000 primjeraka. To je nezamisliva brojka u Hrvatskoj. Apsolutno. A sljedeće jutro je dolazila ekipa CNN-a u Sportske novosti i tam ja sam njima davao intervju za cijeli svijet. To je neopisivo koliko znače te stvari. A posebno sam nismo, sa odmakom od 20 godina. Da, mi nismo svjesni tih dostignuća. To je zbog urednika. Nema veze. A to je zbog njega bilo. Zbog njih. To je ključno. Naravno, to je ključno. Jasno. To je ključno. I to je, ja gledam sad to veselje tih ljudi. Pa nogomet uopće ne bi bilo nikakvog smisla da nema tih ljudi. Ali da sam čuo da je bio gospod Samovojska dobar urednik, definitivno jesam. Idemo još malo. Ovaj studio nama je stvarno fino, zgodno, ali ako ovako nastavi mogli bi mi negdje vani na neki trg, ali o tom potom. Idemo još malo uživati u atmosferi. Vidjeli smo Rijeku, Dubrovnik, Osijek, ajmo malo opet Zagreb, Split, da vidimo kako je tamo izgledalo. Igra taktički odlično, zrelo i samo tako dalje. A šta ću ti reći, sinko, dragu, šta sam kao nikad u životu. Ovo ništa nije bilo očekivano. Svi su govorili iz Zagreba
Fešta do kasno u noć ili? Definitivno, znači fešta je do kasno u noć, ovdje se ne napušta trg samo, jako ili nikako. A još sutra praznik za one koji ne rade. Idemo se malo ponovno zabaviti, idemo se malo nasmijati. Par dobrih, teško reći, fotografija. Ima tu i montaža i svega, ali zašto sad ne uživati u svemu tome s obzirom da su nam to naši omogućili sa ovom sjajnom pobjedom. Jedna fina najava našeg današnjeg programa. Danas na HRT-u 2 edukativni film Messi se vraća kući. To je bilo za početak. I fino je to tako ispalo. Nažalost, ne ide se uvijek, pa imamo, čini se, novi skandal u našoj reprezentaciji. Dalić želi kući poslati i Mesija, i vrlo blizu je toga. A vidjet ćemo sada šta je naše bundesligaško društvo pripremalo, a čini se na kraju i pripremilo za Lea Mesija. Messi je definitivno upao u njihovu klopku. A naravno da je ovakva pobjeda, ovakva utakmica, ovakvo slavlje Hrvatske i novi problemi za Argentince, da je to izazvalo reakcije diljem svijeta. Što se Argentinaca tiče, vrlo lako dođete do samo par klikova do svih mogućih naslova i svjetskih medija i argentinskih. Naravno, za Argentince je to katastrofa, a Hrvatsku svi redom hvale, apsolutno zasluženo i s pravom, jer naša momčad je večeras odradila fantastičan posao. A moramo se prisjetiti još jednog detalja. Kad je bio ždrijeb za ovo svjetsko prvenstvo, bilo jasno da ovo nije nimalo lagana skupina, da nimalo lagan posao ne čeka Hrvatsku, ali zašto se sada ne prisjetiti tko je točno Hrvatsku smjestio u skupinu D? I to sa osmijehom. Maradona. Eto. I tu smo se malo zabavili, tu smo se malo nasmijali. Da, ja sam čuo da se neko kladio. Kako je bilo, Teo? To mene pitaš? Da. Marko, molim te, objavi javnosti. Još jedna pobjeda. Čija? A rekao si cijelom svijetu, nemojte se kladiti. Za one koji su bili sa nama, sinoć smo rekli, nemojte se kladiti protiv Matija Beusana. Dobiva čovjek i na rezultatima, i na delegiranju suda, na svemu živome. Dobro. Ali to je tako, kad te ide, ide. Uvest ćemo riječnik, a to smo već davno rekli, izraz živiš ko Beusan. Još jednom se vraćamo u Nižni Novgorod. Ajmo još jednom uživati u onom sjajnom intervju Luke Modrića. Kapetane, čestitamo Hrvatske u osmini finala. Pa hvala vam, šta reći, mislim da smo odigrali ono što smo i htjeli, savršenu utakmicu, pogotovo drugo poluvrijeme. Protiv ovakve jedne Argentine, to smo morali napraviti da bi pobijedili. To smo napravili i odigrali smo stvarno perfektnu utakmicu, kako kažem, pogotovo drugo poluvrijeme. Kada govorimo o pogodcima, tri sjajna poteza, jedno je vaše djelo, 14. pogodak u dresu reprezentacije. Pa je, hvala Bogu, zabili smo tri prelijepa gola i ništa, otvorilo nam se danas, zabili smo golove, što je bitno, a najvažnije je da smo odigrali veliku utakmicu tokom cijelih 90 minuta i da smo ispunili naš prvi cilj, a to je prolazak u osminu finala. Hvala i sretno. Hvala. Da se VAR može, smije i treba koristiti. Evo, vidjeli smo prvi puta tu primjenu. Antone, Francuzi, ponovno to možda nije bilo briljantno, ali imaju definitivno kvalitet. Da, imaju 6 bodova, a u 2 utakmice i to sa suparnicima od kojih se to ne bi očekivalo i koji su stvorili velike muke, mogli su ostati i bez boda, 2 boda i u prvoj utakmici, bez 2 boda u drugoj utakmici. Jer Australija je silno gnjavila u prvoj, a sad se to dogodilo i u dobru s Peruvom. No, Francuzi su obavili svoj posao, 6 bodova imaju, prošli su dalje. U zadnjem kolu će odlučiti u direktnom srazu sa Dancima da li će biti prvi ili drugi u skupini. Jel? Peru vrlo dobro igra i prvu i drugu utakmicu, ostaje bez jednoga boda i do kući, nažalost. Ali vrlo dobro, stvarno dobro su igrali i sa Dancima i danas su igrali dobro sa Francuzima. Dobro, polako ćemo ovo naše druženje privesti kraju. Nadali smo se da će još naši doći u onu mix zonu, ali očito to pošteno proslavljaju u slačionici. Stići će sigurno i te izjave, nema problema. Ali idemo ponovno malo igre, brojki i slova. Skupine C, D, E, to je nekakva kombinacija današnjeg i sutrašnjeg programa. Što se tiče ove skupine C, Danska, Australija 1-1, Francuska, Peru 1-0. Francuzi sa maksimalnim učinkom, sa 6 bodova, Danska sa velikim izgledima da zadrži ovo drugo mjesto. Za Australiju još teorija i nada živi, Peru ne može proći dalje.
u našoj skupini. Ovo je stvarno lijepo za vidjeti, lijepo za pogledati. Hrvatska sa 5-0 golovom razlikom, sa dvije pobjede, sa 6 osvojenih bodova. Island i Argentina u ovom trenutku sa jednim bodom. Nigerija bez boda. Nigerija, Island sutra u 17 sati. Vrlo zanimljiva utakmica. Jasno, i nju ćemo pratiti na našem programu, kao i utakmice iz iduće skupine, gdje će u 14 sati u skupini E igrati Brazil i Kosta Rika. Švicarsku ćemo ponovno gledati u večernjem programu, u večernjoj utakmici protiv Srbije od 20 sati. Srbija ovdje ima 3 boda, Švicarska i Brazil po 1, Kosta Rika bez boda. Naša emisija sutra u onom nekakvom standardom našem terminu u 19:30. Za kraj još malo zabave, još malo smijeha. Rurik Gislason, naš prijatelj s Islanda, je na 728.000 pratitelja na Instagramu. Samo i dalje nek raste. Dovešćemo mi Rurika do milijuna, a među onim silnim akcijama, reakcijama na ovu pobjedu i brojni poznati su se javili, dali podršku našoj reprezentaciji prije utakmice i čestitali. Evo nam Stipe Miočića, Novak Đoković, Marin Čilić, Sandra Perković, i njoj ćemo čestitati današnji rođendan. A ima tu i tužnih priča, dragi gledatelji, u svem ovome. Evo, ljudi koji sutra moraju raditi, a ne bi htjeli raditi, ali moraju raditi. Mateo, like. Mogu ja samo nešto? Nijedan lajk. Like. Nijedan lajk. Like. To će ga, to će ga najviše dotući. Mateo dobio 5 razglednica. E, ali slušaj ovo, ali znaš šta, Viki misli da neće imat posla. Meni je jako čudno da je FIFA odredila na utakmicu Nigerija Island suca sa Novog Zelanda koji ima svega 26 međunarodnih utakmica. I strah me te utakmice. Znači, Viki, večeras, lagano, skroz lagano. Sutra se družimo sa Antonom, Robertom i Mateom. Joško će malo odmoriti. Hvala što ste bili s nama, poštovani gledatelji, u ovoj veličanstvenoj nogometnoj večeri, u još jednoj povijesnoj večeri hrvatskog sporta i nogometa. Vjerujem da ste uživali. Bravo svima nama. Bravo i hvala na suradnji. Hvala i ljudima iza kamera. Hvala na pozornosti. Ko ide spavat, laka mu ugodna noć, ko fešta, samo feštajte i dalje. Vidimo se i sutra. Doviđenja.